Sljedeća stvar koja je zanimljiva je taj treći mandat. To nikome nije uspjelo, barem ne nakon 20. Nećemo računati prvi 10 godina polupredsjedničkog sustava. Prirodno je da ljudi žele promjene, a i vladajući se potroše u 8 godina. Na temelju čega ste vi takav optimist za treći mandat? Vidite, kad govorimo o promjenama, ljudi će glasovati za promjene ukoliko imaju opciju. Ja sam siguran da u ovom trenutku ta opcija koja bi bila bolja, ili vi zapravo i ne znate koja je ta opcija koja bi trebala doći na mjesto Hrvatske demokratske zajednice. Mi ne znamo, uzmite sad te njihove liste, ako ne googlate, vi ne znate ko su ti ljudi. Uostalom, oni su se tu složili u nekakvu koaliciju koja se raspala i prije nego što su predane liste. Sakrivaju se iza takozvanog kandidata za premijera, za kojeg sam siguran da mu to nije nekakav motiv da radi posao koji je jednom radio i znamo kako ga je radio. On je sam za sebe kazao da je bio najneuspješniji premijer u povijesti Hrvatske. Dakle, jednostavno pokušavaju naći neki način da bi skrenuli pozornost na sebe, a sad ih nema. Jeste vidjeli nekakvu, prvo nemaju program. Za razliku od HDZ-a, ta, ne znam ni kako se zove, koalicija nema nikakav program. Onda jamstvo im je da će ono što oni navodno zagovaraju provoditi Grbin, Beljak, Mrak, Taritaš, Čačić, ne znam ni ja tko je, Puljak, u svemu tome. To mi, ono, ponekad mi to, a ne želim stvarno nikoga vrijeđati, ali liče mi na Alan Ford koaliciju.